So because you see it, you don't really have to believe it. It's right there, right in front of you. No faith, it's works. You might say, why is faith not necessary? Because they see God face to face, see? So because you see it, you don't really have to believe it. It's right there, right in front of you, all right? So faith is unnecessary. So it's going to be works. Ovo je netačno. Iako neko nešto vidi svojim očima, ne znači da to i vjeruje. A osim toga, sjetimo se Tome kad reče u Evanđelju po Jovanu u 20. glavi, u stihovima 25/29, čitam samo dijelove stihova, pročitajte sami ostalo. Ali im on reče, ako ne vidim na njegovim rukama trag od čavala, neću vjerovati. Tada dođe Isus, zatim reče Tomi, pogledaj mi ruke i ne budi nevjeran, nego vjeruj. I odgovori Toma i reče mu, Gospod moj i Bog moj. Reče njemu Isus, Tomo, povjerovao si jer si me vidio. Blagoslavljeni su oni koji ne vidješe, a ipak povjerovaše. Dakle, iako neko nešto vidi, ne znači da i vjeruje. I ne znači da ako neko vidi, da zbog toga ne može da vjeruje. Čovjek može nešto da gleda očima, a da ne vjeruje. Juda je gledao Isusa svakodnevno, ali ipak ga nije nikada povjerovao. Osim toga, nije samo stvar u tome da neko vjeruje da Isus postoji, nego treba povjerovati u Isusa. Vjerovanje ne zahtijeva da neko nešto vidi. Ipak vidimo u slučaju Tome da je nešto spoljne uticalo na to da povjeruje u ovo o čemu sam čitao. Naravno, on je i prije toga vjerovao Isusa, međutim sad je bila posebna stvar u pitanju u koju je trebao da povjeruje. Kada je Isus hodao zemljom, oko njega su se nalazili ljudi koji su ga vidjeli, a jedni su ga vjerovali, a drugi nisu. To je očigledan primjer koliko je jednostavno za razumjeti ovo o čemu govorim. Dakle, iako je Kim pomenuo milenijum, ne znači da ne možemo izvući princip iz Evanđelja po Jovanu. Jer princip je upravo to da neki nešto mogu da povjeruju jer su vidjeli, a neki mogu iako nisu vidjeli. A naravno, sada Isus ne hoda zemljom u tijelu kao što je činio prije oko 2000 godina, stoga u današnje doba ljudi vjeruju u Isusa, pritom ne vidjevši kako on negdje hoda, šeta, sjedi i poučava narod ili šta već.